Kroz projekt Zajednica za sve nas, općina Jakovlje ostvarila je preko 2 milijuna kuna bespovratnih sredstava, od kojih je dio utrošen na uređenje prostora iznad ambulante. Koje će se evo sad koristiti za radionice, a kad projekat završi, znači za 2 godine, odnosno sad već 1,5 godinu, onda će moći koristiti udruge sa područja općine Jakovlje. Uređen je taj prostor, uređen je sanitarni čvor u zgradi dobrovoljnog vatrogasnog društva u Kraljevom vrhu. Još nam preostaje nabava opreme, znači namještaja, i sa radionicama ćemo krenuti negdje u siječnju sljedeće godine. Ovih dana smo potpisali ugovor sa učilištem Piramida znanja iz Donje Stubice, ime podružnica, sjedište je u Zaboku, koji će provoditi radionice na našem području, i to likovne, znači plesne, multimedijske radionice, informatičke. Radionice će početi, kao što sam rekla, u siječnju i trajat će, znači, do veljače 2023. godine. Pred potpisivanjem smo još ugovora za sportske radionice, tu će moći naši mještani uživati u tenisu, a i u nogometu, isto tako u raznoj gimnastici. Općina mnogo radi na izgradnji nogostupa, pa je tako završena već 4. dionica u posljednjih nekoliko godina, ona od Selničke ulice do kraja naselja Jakovlje. Završen je u listopadu, a evo sad u studenom smo također uz njega posadili i drveće, i sad nam još slijedi postava klupa i koševa za smeće. Trenutno smo pred ishođenjem građevinske dozvole za nogostup u igrišću u Dugom koncu, mislim da će biti na relaciji od okretišta pa negdje možda do kraja naselja ili možda koji metar manje, sve zavisi o procijenjenim troškovama i zbog osiguranju sredstva, jer su evo svi radovi materijalu za vrijeme korone i poskupjeli, pa su nam sama ta ulaganja i veća. Općina je već prijavila na natječaj nogostup u Topličkoj ulici, dok je nogostup u Zagrebačkoj ulici u Masnom Jarku u procesu izrade projektne dokumentacije.